Не будемо питати дозволу в Путіна. Nećemo od Putina tražiti dozvolu da idemo naprijed, izgovorio je bivši ukrajinski predsjednik Petro Porošenko na sjednici parlamenta na kojoj je promijenjen ustav s ciljem punih euroatlantskih integracija. Ali do punopravnog članstva je dug put, popločan bolnim reformama. Da, veoma dug. Govorimo o godinama. Napravili smo značajan pomak kada su u pitanju vojne reforme, no imamo još hiljade NATO standarda koje treba ispuniti. Ali stotine su već ispunjene. Vojne reforme kreću se u dobrom pravcu, ali treba provesti sveobuhvatne nacionalne reforme. Tu vidimo da se neke odvijaju dobro, a neke tek treba pokrenuti. Parlament je još 2017. postavio temelje tim reformama, usvajajući nacrt zakona kojim članstvo u NATO-u definira kao svoj strateški, vanjsko-politički i sigurnosni cilj. Reformski procesi traže novca i vremena, a u Ukrajini suočeno je sa sigurnosnom prijetnjom. Problem su jedno i drugo. Mi nemamo vremena da reformišemo vojsku i naš sigurnosno-obrambeni sektor toliko dugo. Moramo raditi brže. Korupcija nam je u Ukrajini najslabija tačka. Iako smo demokratija, korumpirana smo zemlja, a kroz korupciju Rusija širi svoj utjecaj. I tako usporava Ukrajinu, u kojoj vjeruju da vrijeme ipak radi u njihovu korist. Rusija će u pogledu Ukrajine uvijek biti agresivna. To je dio njihove taktike i mi to ne možemo mijenjati. Ne možemo ih ubijediti da budu drugačiji. Da vam objasnim, na primjeru, divlje životinje. Ne možete trenirati predatora da jede travu, jer mu je narav drugačija. To je ruski način i mi jednostavno moramo naučiti kako ovo prevladati. Nakon revolucije dostojanstva, kako Ukrajinci nazivaju proteste iz 2014. i ruske aneksije Krima, javna podrška ideji pristupanja NATO savezu je značajno porasla. Posljednje ankete pokazuju da bi u slučaju održavanja referenduma blizu 70% građana podržalo NATO integracije. Očigledan razlog i jedino što se desilo, a da je tako značajno moglo utjecati na popularnost NATO-a, jeste aneksija Krima i konflikt u Donbasu. Jer sve ove godine od nezavisnosti popularnost pridruženja NATO-u nikad nije bila veća od 30%, a u prosjeku se kretala oko 20%. Rusija, koja je oduvijek Ukrajinu smatrala svojom sferom utjecaja, je u nastojanju da ovu zemlju zadrži u svom zagrljaju očito stegnula malo jače, preko ukusa ukrajinske javnosti i okrenula ih u potpuno drugom smjeru, ka zapadu, za kojeg vjeruju da im može pružiti potreban mir i sigurnost. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Kijev.